Ulaganja u cestovnu infrastrukturu s jedne strane, ulaganja u napredne i digitalne tehnologije u vozilima s druge strane, dvije su ključne potrebe Europske unije želi li značajno smanjiti smrtnost na europskim cestama. Istaknuo je to zastupnik IDS-a u Europskom parlamentu Walter Flego na održanoj plenarnoj sjednici u Briselu, gdje se raspravljalo o strategiji Europske unije za održivu mobilnost i promet i potrebnim mjerama do 2030. godine. Flego se kao novoizabrani izvjestitelj u Odboru za promet i turizam za područje robotike i umjetne inteligencije osvrnuo na strategiju Europske unije o ostvarenju vizije nula, odnosno nula poginulih u prometu. Vizija nula imala je za cilj do 2020. upola smanjiti broj poginulih u odnosu na 2010. Nažalost, to se nije ostvarilo. Samo je 2018. godine 25.000 ljudi poginulo na europskim cestama, što je oko 500 ljudi tjedno. Hrvatska, nažalost, spada pod zemlje u kojima je najviša stopa smrtno stradalih na prometnicama. Prosjek Europske unije je 49 smrtno stradalih na milijun stanovnika, a u Hrvatskoj je to strašna brojka od 80 ljudi. Čak 94% svih prometnih nesreća uzrokovane su ljudskom pogreškom. Bila je to neprilagođena brzina, nepoštivanje prometnih pravila, konzumacija alkohola, korištenje mobitela u vožnji ili nešto peto, pojasnio je Flego. Kao izvjestitelj za robotiku i umjetnu inteligenciju, Flego će sudjelovati u stvaranju zakonodavnog europskog okvira za budućnost razvoja automobilske industrije i autonomnih vozila, a kao prioritete u tom procesu naveo je apsolutno sigurnu primjenu novih tehnologija, sigurnost svih sudionika u prometu te iskorištavanje ogromnih mogućnosti novih tehnologija i autonomne vožnje, poštivajući sva etička pravila i norme.